Knjiga proroka Ozeja, glava prva. Riječ gospodnja koja dođe Ozeju, sinu Berijevu, za vrijeme Ozije, Joatana, Ahaza i Ezehije, careva Judinih, i za vrijeme Jeroboama, sina Joasova, cara Izraelova. Kad gospod poče govoriti Ozeju, reče gospod Ozeju: Idi, oženi se bludnicom i rodi djecu bludničku, jer se zemlja bludu odala odstupivši od gospoda. I otide i uze Gomeru, kćer Deblaimsku, koja zatrudnje i rodi mu sina. Tada mu reče gospod: Nadjeni mu ime Jezrahel, jer još malo pa ću pohoditi krv Jezrahelsku na domu Jehuvljevu i ukinuću carstvo doma Izraelova. I utoču vrijeme slomiti luk Izraelov u dolini Jezrahelskoj. I ona opet zatrudnje i rodi kćer. I gospod mu reče: Nadjeni joj ime Loruhama, jer se više neću smilovati na dom Izraelov, nego ću ih ukinuti sasvim. A na dom Judin smilovaću se i izbavit ću ih gospodom Bogom njihovim, a neću ih izbaviti lukom, ni mačem, ni ratom, ni konjima, ni konjicima. Potom, odbivši od Sise Loruhamu, opet zatrudnje i rodi sina. I reče gospod: Nadjeni mu ime Loamija, jer vi nijeste moj narod, niti ću ja biti vaš. Ali će ipak broj sinova Izraelovih biti kao pijesak morski, koji se ne može izmjeriti ni izbrojiti. I mjesto da im se reče: Nijeste moj narod, reći će im se: Sinovi Boga živoga. I sabraće se sinovi Judini i sinovi Izraelovi u jedno i postavit će sebi jednoga poglavara i otići će iz zemlje, jer će biti velik dan Jezrahelski.